Na obroncima istočne Srbije, gdje guste krošnje skrivaju sunce, ljudi već stoljećima šapuću istu priču. Kažu da je davno u toj šumi živjela mlada travarica, s plavom kosom koja je na svjetlu prosjavala poput zlatne niti. Znala je gdje raste svaka ljekovita biljka, kako utišati groznicu i gdje pronaći vodu bistriju od suze. Svoje znanje davala je samo onima koji su prema šumi bili dobri, koji nisu rušili stabla bez potrebe, nisu ubijali iz hira i znali su zahvaliti za svaki dar. Jednog dana travarica je nestala. Ljudi su govorili da ju je šuma uzela k sebi, da postane njena zaštitnica. Od tada vjeruje se da majka šume još uvijek živi. Visoka, u dugoj bijeloj haljini, lica skrivenog u sjeni, s kosom koja sja u polumraku poput traka svjetlosti. Kažu da dobrima otvara put do izvora, sklanja oluju i ostavlja tragove biljaka koje trebaju. A onima koji naude, šuma odgovori sama. Iz krošnji padnu suhe grane, kamenje zaškripi i poleti, a put nestane kao da ga nikad nije bilo. Ako ikad uđeš u tu šumu čistog srca, čućeš kako lišće šušti kao pozdrav. Ali ako uđeš s lošom namjerom, šapat će te pratiti iza leđa. Ova šuma ima majku i ona sve vidi.